Pitali su svi prije 4 godine zašto slogan ovo je naša zemlja. Pa i danas neki, ali sve manje pitaju. A ja sam im rekao, a oni su neki bili kandidati iz reda bošnjačkog naroda. A ja sam im ovako rekao, da, ovo je naša zemlja jedan, Hrvati, pošto smo mi prvi uzeli taj slogan. Pošto se i vama sviđa, može, ovo je naša zemlja zajedno. Bošnjaci dva, a i Srbi će se dosjetiti. Moramo ovdje podvući crtu pod ratove i stvoriti jedno unutarnje uređenje kao što je to Švicarska napravila, da trajno osiguramo mir, razvoj, život od rada, da odvojimo rad od nerada, da znanje bude kriterij, da ta povijesna ukorijenjenost u hrvatskom nacionalnom biću kroz naše majke, očeve, naše vrijednosti koje smo baštinili u katoličkoj crkvi odgoju, ali i u svim drugim vertikalama hrvatskog bića kroz 14 stoljeća budu ta snaga za opstanemo na ovim prostorima. Budu ta snaga. I večeras sam odlučio samo nekoliko stvari jer ste dosta toga čuli reći, ali postoje dvije nepodnošljive lakoće koje se stalno ovdje vrte na ovim prostorima, pogotovo u politici. Jedna je nepodnošljiva lakoća obećavanja, bez odgovornosti. A druga je nepodnošljiva lakoća odricanja od povijesnih utvrda hrvatskog katoličkog naroda u Bosni i Hercegovini. Pa dokle ćemo se odricati tih svetih mjesta, Guče Gore, Krajeve Sutjeske, Fojnice, Kreševa, Tolise, Prehada. Pa zamislite da nama neko ovdje ude ovaj sveti samostan Humcu Ljubuški. Tu povijesnu dimenziju gdje evo i kroz muzej i kroz sve ono što je naslagano pokazano da tu život ide stoljećima, da smo tu opstajali i ostajali kao suveren narod. I to je obveza i to je crta ispod koje nećemo ići. Nema odricanja više. I niko nam, dragi prijatelji, to vam jamčim ovdje kao vaš kandidat, nikada neće se više usuditi postaviti pitanje o toj vrsti identiteta nacionalnoj i kulturnoj. To je taj imperativ koji ova politika mora slijediti. Njeni kandidati na svim razinama, od državne, federalne do županijski. Borit se i izbruženu ruku Europe iskoristiti. Ne da ih odbijamo odavde. Oni su nas zagrili tu 50-100 metara odavde. Nije samo Hrvatska ušla, pa oni su došli tu, pa shvatimo da je došlo vrijeme da mi kao narod povučemo čitavu zemlju i budemo lideri da zajedno s Hrvatskom stvorimo jedan stabilan prostor i ukinemo ovu granicu, za sva vremena ona će biti ukinuta. Dugo smo se mi povlačili i uvijek je nam je neko drugi bio kriv. I Sarajevo, i Banja Luka, i međunarodna zajednica. Gdje su nam oni krivi u zapadnoj Hercegovini, gdje su Hrvati 100% da smo najzaduženija županija. Hoćemo li jednom poći osim, imamo naše odgovornosti. Hoćemo položiti račun biračima i vlastnom narodu. Šta su obećali prije 4 godine? Šta je ko izvršio? Ja ovdje javno preuzimam odgovornost za ove poruke koje sam rekao, za 4 godine ću položiti račun ovdje predala ponovno to odgovorno tvrdi. I ja i svi ovi kandidati. Pa dragi prijatelji, dok bude živjela ideja osobne i nacionalne slobode, uvažavanja drugog i drugačije, tretiranja drugog i drugačije, bez obzira njegovu naciju, vjeru, spol, rasu, sve ostalo, kao vrijednosti ljudske koje je Bog stvorio, a da ne govorimo o ustavima, europskim konvencijama i sve ostalo što smo dužni poštivati, mi ćemo biti u problemima. I mislit ćemo uvijek da ratom, dominacijom, hegemonijom ili odlaskom možemo riješiti problem. Ne možemo. Zato je naš slogan koji su sada mnogi prihvatili, ali s kojim se još neki ne mogu pomiriti, jer je jedan od ljudi koji stalno se obraća sa ekrana
hrvatskom narodu i bosansko-hercegovačkoj javnosti, kad nije mogao podnijeti značaj, kvalitetu i poruku slogana, rekao, samo Bog može podvući crtu. To je istina. Božja je konačna i Božja je zadnja. Ali onda još to je jedan sjajan čovjek, branitelj, rekao, da, Bog to radi, ali to radi preko odabranih ljudi. Vrijeme je da se to uradi. Znači, podlačimo crtu i pod naše greške. Svjesni i naših grešaka i naše odgovornosti. Svjesni da smo i mi bili u vladama, ali svjesni da nismo mi značajno nosili ulogu. Ove 4 godine nismo bili u vladi federacije, napustili smo vijeće ministara kad smo vidjeli da ta politika ne vodi nikuda, kao i ove vlade u županiji. Sad smo politički čisti, imamo jasne kandidatkinje i kandidate, imamo jasan program i čista obraza izlazimo pred vas. Ono na što ova stranka može biti ponosna jeste da je osigurala istinsku alternativu, izbor i unutar hrvatskog naroda. I niko ne može reći da nema izbora. Izbor postoji. Neka svaki čovjek, svaka majka, svaka supruga, svaka sestra, čerka, prijatelj, kad obuče, što sam rekao, i u grudama misnu bluzu, košulju, svečanost, ta blagdan nedjelje, izađe na izbore, dobro razmisli i nek da glas na svojoj savjesti. Mi nećemo nijedan glas kupiti, nijedan glas nećemo učiniti nevažeći kao što to rade i mi ćemo ispoštovati volju svoga naroda. I pozivam službeni Zagreb, kao što se i pozvao javno, da se strateški odnose prema hrvatskom narodu, a ne dnevno politički prema pojedinim strankama, nego prema hrvatskom narodu. Ali ozdravljenje uvijek kretalo iz Hercegovine i Bosne i Hercegovine. Tako i da i Hrvatska, o kojoj želi svako dobro i ponosni smo što su članica Europske unije i NATO saveza, ali su situaciji kao i Ukrajina skoro da će bankrotirati. Trebaju povesti računa kako da ozdrave tu politiku u Hrvatskoj da bi mogli istinski pomoć Hrvatima i Bosni i Hercegovini u cjelini. A mi, dragi prijatelji, budimo ponizni, ne budimo bahati. Manimo se statusne politike i osjećaja moći. Priđimo čovjeku, otvorimo dušu i srce, primimo kritiku, otvorimo razgovor, upoznajmo se, ne pljujmo po drugima. Dobra riječ je riječ koju narod želi trenutno. Umorni su ljudi od zasićenja i zasićeni od ratne retorike, lažnjih obećanja, prsta u oko i svega ostalo. Žele dobru riječ, žele pozitivnu poruku. I zašto ova poruka sad prolazi ne samo kod Hrvata? Pa zato što smo je mi prvi kao Formuli 1 na treningu, osvojite prvi, pročistite se, ozdravite i želite istinsko dobro i svom narodu i drugima. To je ova politika i to je politika rješenja. I ta politika će pobijediti 12. listopada. Ja vam to jamčim. Onima koji misle da je ovo ekskluzivno njihova država, ne! Hrvati su 1991. presudno utjecali na referendum za o neovisnost, imaju trajno i suvereno pravo na ovu zemlju. I nema ničije dominacije više. I ne samo u toj povijesnom raspletu, nego i obrambenom ratu, napadom na Ravno, organiziranjem kroz Hrvatsko vijeće obrane i stvaranjem pretpostavki za mir u ovoj zemlji. Mir koji nije donio trajnu stabilnost i koji nije donio konačno rješenje pravedno i za Hrvate i za sve druge, to je imperativ stvoriti temelje za trajnu stabilnost i ustav koji će biti pravedan i održi poredak. Europa kao okvir u kojem ćemo biti dio slobodni europskih naroda, što Hrvati jesu, ispružena ruka drugim narodima za jednu novu dimenziju, jednu novu političku kulturu. To je naša politika, to je politika koja će pobijediti, koja je pobjednička zato što je pozitivna, zato što nije usmjerena protiv nikoga, a što je dovoljno jaka, čvrsta i beskompromisna da zaštiti i naša prava. U to vas uvjeravam i budite sigurni u tu činjenicu.